HEMED je multimodalna platforma i suvremeno tehnološko rješenje na hrvatskom jeziku za trajnu digitalnu edukaciju liječnika, studenata medicine i građana putem internetskih stranica i mobilnih aplikacija. Prema našim spoznajama, HEMED je jedinstven projekt u Europi dostupan na lokalnom jeziku. U zadnje 2,5 godine više od 300 liječnika i ostalih kolega sudjelovalo je u izradi projekta te su volonterski prevodili kapitalna medicinska izdanja, koja su sada dostupna liječnicima i studentima, a priručnici pacijentima i građanstvu. Digitalna izdanja knjiga i priručnika su međusobno umrežena s bazom lijekova Halmeda i listama lijekova HZZO-a. Pristupiti HEMED-u možete mobitelom, tabletom ili računalom, bilo gdje se nalazili. Ako ste član Hrvatske liječničke komore, u internetsku tražilicu upišite HEMED HR. Na početnoj stranici pritisnite Prijava. Vaše korisničko ime i lozinka jednaki su kao za ulazak u portal Hrvatske liječničke komore. Korisničko ime je vaš OIB. Lozinka je ista ona koju koristite za ulazak u portal Hrvatske liječničke komore. Ako ste student medicine, na mrežnoj stranici HEMED HR /registracija unesite svoju e-mail adresu. Na unesenu e-mail adresu dobit ćete poruku s poveznicom za aktivaciju vašeg računa. Provjerite da poruka slučajno nije završila u spamu. Nakon klika na poveznicu, otvorit će se stranica na kojoj trebate kreirati lozinku koju ćete koristiti za prijavu u HEMED. Nakon postavljanja lozinke, vaš je račun aktiviran. Na naslovnoj stranici je 6 prozora, baza lijekova i 5 medicinskih izdanja. Ulaskom u jedno izdanje otvara se prozor sa svim poglavljima tog izdanja. Odabirom, na primjer, pulmologija, otvaraju se podpoglavlja, na primjer pneumonije, te sekcije, na primjer izvanbolničke pneumonije. U naslovu se nalaze podaci o autoru originala, te uredniku sekcije i prevoditelju hrvatskog izdanja. Na svim mjestima gdje je aktivan tekst ili riječ u plavoj boji, nalazi se link na taj sadržaj. Na primjer, plućna embolija. S lijeve strane je naveden sadržaj te sekcije, te se može brzo pretražiti. Na primjer, liječenje, antimikrobna sredstva. Svi lijekovi su navedeni svojim generičkim nazivom, a oni koji su u plavoj boji registrirani su u Hrvatskoj, te se na klik ulazi u bazu lijekova i u osnovne informacije o lijeku. U bazi lijekova, lijekovi su navedeni po abecednom redu. Ako uz lijek stoji oznaka O u zelenoj boji, to označava da je lijek na osnovnoj listi lijekova. Slovo D označava dopunsku listu lijekova, a slovo N da je lijek registriran u Hrvatskoj, ali nije na listi lijekova Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. S desne strane su poglavlja iz sažetka opisa svojstava lijeka. Osim po generičkom ili tvorničkom imenu lijeka, baza se može pretražiti po nositelju odobrenja ili farmakoterapijskoj skupini. Osim na mrežnim stranicama, HEMED-u možete pristupiti putem mobilnih aplikacija za pametne telefone. Aplikaciju možete preuzeti na Google Play Store-u, odnosno u Apple App Store-u. Upisom HEMED u tražilicu ili putem linkova na stranici HEMED HR. Nakon preuzimanja mobilne aplikacije, u nju se prijavljujete jednako kao i na web stranicu. Zaslužna za ovaj projekt je tvrtka Placebo s doktorom Ivančevićem kao idejnim začetnikom. Nositelj projekta je Hrvatska liječnička komora, te je sve ostvareno uz podršku udruge inovativnih proizvođača lijekova, Inovativna farmaceutska inicijativa. Kroz suradnju struke i industrije primjerom javnog i privatnog partnerstva stvoreno je ovo inovativno rješenje za trajnu i brzo dostupnu edukaciju i informiranost liječnika, studenata medicine i pučanstva sa svrhom poboljšanja ishoda liječenja. HEMED nije samo mjesto za edukaciju, već i platforma za komunikaciju. To je jedinstvena platforma međusobno povezanih sadržaja. Osim samog pretraživanja knjiga i liste lijekova prema ključnim riječima, otvaraju se daljnje funkcionalne mogućnosti interaktivnog povezivanja istih samo jednim klikom.
Pa tako klikom na lijek otvara vam se poveznica gdje se sve taj lijek pojavljuje u tekstovima udžbenika. Platforma je osmišljena da omogući povezanost svih dionika u zdravstvu, pa je tako već sada moguće samo jednim klikom izravno prijaviti nuspojave lijekova, obavijestiti struku o bitnim i hitnim novostima te mnoge druge funkcionalnosti. Uz pretraživanje i komunikacije postoji mogućnost i printanja tekstova. Zahvalni smo što koristite HEMED.